Dobar dan, kolege, kako smo, možete mi reći nešto za... je li vam zima? Hladno? Propuh? Kavica smrznuta? Nije još? E, sad idemo malo po okolici. S obzirom da ćemo ovdje ostati jedno tjedan dana, u restoranu je provjereno, hrane ima za tjedan dana. Toplana je blizu. Evo ga, to je sličica iz Vipneta.